Prvi put nakon 2012. godine u riječkom su rodilištu rođene trojke. Krajem listopada na svijet su carskim rezom. Na radost i sreću svojih roditelja stigli Marko, Petra i Dora. Prvo su bili blizanci i onda kad smo išli na sljedeći ultrazvuk, onda su se cure podijelile. Malo smo bili u šoku, ali smo onda bili presretni poslije. Ana Marija je trojke rodila u 35. tjednu trudnoće. Suprug Goran za život zarađuje ploveći, tako da je radosnu vijest dočekao u Kini. Kako je tata reagirao na cijelu tu sretnu vijest? Gdje vas je zatekla vijest? Sretan, da, kad je čuo cijelu tu vijest. I tata je sad sretan što je sa svojim bebicama, kad je došao doma. Tako da, evo, napokon sretna obitelj na okupu. Već jedna beba izazov je roditeljima, a obitelji Kumburović taj se izazov utrostručio. Sreća zbog rođenja dvije kćeri i sina, ipak je nadvladala sve početne teškoće. Ha, ima svega i neprospavanih noći, grčića, tako, snalazimo se, pomognu i bake. U obitelji veselih trojki gotovo ničeg ne nedostaje. Izuzev sna, odspavati duže od pola sata pravi je izazov. Malo, sve skupa, u mjeseci pol možda tjedan dana. Spavamo na kapaljku. Da. Ko od njih najviše spava? Pa evo Marko isto. On je baš dobar. Da, on je nekako najbolji. Da, dečko. Najmirniji, ajmo reći tako, od njih troje. Najstariji među trojkama je Marko. Minutu kasnije na svijet je došla Petra, te potom Dora. Upravo ovakve slučajeve već godinama pomaže Primorsko-goranska županija. Ja sam šokiran. Naime, davno nisam vidio trojček, evo već par godina ih nije bilo. I mi iz županije nastojimo uskočiti roditeljima od kad je županija nastala, kad se dogodi takav sretan događaj, da pomognemo u savladavanju šoka, što sam rekao, znači da malo prije svega financijskog. Jer jedno je dobiti jednu bebu, a drugo je tri od jednog, puno je tu zahtjevnije. Tako da mi uvijek poklonimo ili kolica, ovaj put smo hranilice, jer evo kolica su već bila nabavljena. Tako da oni lijepo rastu ovdje skladno u obitelji i nekim bude sretno i zdravi bili. U posljednjih 8 godina u riječkom rodilištu rođeno je 11 trojki. Od ukupno 24.503 djece rođene u riječkom rodilištu u zadnjih 8 godina 11 je trojki, što znači da se u prosjeku javljaju jednom na 2.228 poroda. Najviših rođeno 2007. kada je u riječkoj bolnici svijet ugledalo čak petero trojki.